Evo, stojim tu i govorim u ime svoje generacije i svih ogorčenih građana koji su trbuhom za kruhom napustili državu i otišli potražiti pomoć među strancima jer im vlastita država nije omogućila egzistenciju. Sramota, velika sramota, zato jer zemlju koju smo naslijedili, što smo napravili? Dopustili smo šačici kapitalista da zauzmu to za sebe, a što će ostati našoj djeci, to se niko ne pita. Amerikaniziraju nam Hrvatsku, postavljaju nam standarde, američke standarde hrane, a pogledajmo kako Amerikanci žive i kakav je zdravstveni sustav kod njih. Nama takva politika i genetski modificirani organizmi ne trebaju. Odakle pravo korporacijama razbijati prirodnu barijeru i miješati gene biljaka i životinja i to nama servirati na tanjur? Kako mogu tvrditi da je zdravo ako prskaju hranu u zaštitnim odjelima i ako zamorci dobivaju tumore? Mene zanima da li ti beskrupulozni korporatisti i kapitalisti da li svoju djecu hrane sa takvim, nazvat ću ga, smećem. Mi smo prirodu, zemlju, hranu, zrak, vodu posudili od budućih generacija i naša je moralna obaveza i dužnost ostaviti im zdravu hranu, pitku vodu, čisti zrak i osigurati egzistenciju. I ponosan sam na svih vas što ste došli tu, svi što ste se makli od malih ekrana, došli tu boriti se za svoja prava. Ponosan sam na svakog pojedinca i šaljem u vaše ime, u ime svih ogorčenih i oni koji su otišli van, šaljemo poruku. Od danas pa dalje mi ne odustajemo, mi ne namjeravamo svoja prava molit, mi ćemo svoja prava uzeti. Hvala lijepo.